I dogovori crveno snima. Ok. Da, reperi. Onda će ti ići za vrat, a? Jela? Ne smijete duže od pola sata. Ja sam na nekom vrhuncu to mogao bez ikakve opreme. Pola sata, 35 minuta, ovako. Ali sad ne bi mogao ući i preživjeti. Jer to se isto trenira, ono. Ode, a pogledaj kako praši je. A vidiš, ova je dobra kapa, ona ima onaj podbredak. Podbredak, to je dobro. Da, pa nema razmišljanja da će ti past. Da, 20%, da. Ja kad sam... A je. Je ti ulazi za vrat. Odmah se smanji za duplo, Pogledaj ovi koliko su navukli tog na sebe, čovjek. Ja sam gledao... 13. Ur glave. Ono kad su ti vijesti o temperaturi, pa kad ti vidiš da ti stavi, one dvije temperature ti stavi, od do. Ona niža ti je ovdje, a ona viša ti je iza cresa. Kužiš? Da, razumiješ? Tako da se... svake vijesti ti imaju.